glasnije. Dobar dan svima, dobrodošli na pres konferenciju Zagrebačkih socijaldemokrata. Dakle, stojimo točno na ovom mjestu gdje sam prije nekoliko mjeseci upozorio na nelegalnost radova na Zagrebačkom Jarunu. Dakle, cijela ova aleja, tu koju vidite, gdje je napravljena biciklistička staza, asfaltirana je bila bez građevinske dozvole, čemu je potvrdu prije nekoliko dana upravo dao i državni inspektorat i kaznio gradonačelnika grada Zagreba i grad Zagreb za nelegalno izvođenje radova bez građevinske dozvole. Spornija stvar u tome je što je, naravno, osim što se ušlo u drugu česticu zone rekreacije i sporta, ono što se dogodilo je da se taj asfalt se financirao sredstvima evropskih fondova, koja su povučena iz Fonda solidarnosti, a ti novci su trebali biti namijenjeni upravo za obnovu od potresa, što će sasvim sigurno u sljedećim mjesecima na ta pitanja će morati odgovarati Olafu ministar Bačić i njegov prethodnik ministar Paladina. Sjetimo se kako je istraga evropskog tužitelja završila u slučaju Gabriela Žalac. Dakle, pokazalo se da sve afere koje sam otvorio, da sam bio u pravu, da kada sam govorio o nelegalnosti financiranja bokseva iz pričuve, ministarstvo i resorni ministar su potvrdili tu odluku. Kada sam govorio o tome da vodoopskrba i odvodnja nije povukla niti euro iz europskih sredstava, također iz ministarstva su potvrdili tu odluku. Sada je državni inspektorat kaznio prekršajno gradonačelnika i grad Zagreb upravo zbog asfaltiranja bez građevinske dozvole, odnosno zbog izvođenja radova bez građevinske dozvole, što se jednom gradu sasvim sigurno koji izdaje građevinske dozvole ne bi smjelo dogoditi. A i to završava prekršajem, a dvije afere koje su ovih dana aktualne će završiti vjerojatno kaznenim epilogom, odnosno upadom USKOK-a i DORH-a u gradsku plinaru i u čistoću, jer je riječ o dvije velike nove afere koje ovih zadnjih dana potresaju grad Zagreb.